održano 15. izdanje popularne manifestacije Vino u Brdovečkoj čaši. S ciljem privlačenja većeg broja posjetitelja, utočište za konje udruge A Zero organiziralo dodatne atrakcije. Na božićnoj radionici u Samoboru osnovnoškolci izrađivali nakit i pekli kolače. Poštovani gledatelji, dobar vam dan, gledate vijesti Televizije Zapad. U Drenju Brdovečkom održana je tradicionalna turističko-gastronomska manifestacija Vino u Brdovečkoj čaši. 15. izdanje ove popularne manifestacije organizirano je od strane udruge Ekoturistiko uz pokroviteljstvo Zagrebačke županije. Udruga Ekoturistiko unatoč pandemiji organizirala je sve tradicionalne manifestacije. Tako se održalo i već 15. po redu Vino u Brdovečkoj čaši. Vrlo smo zadovoljni, zahvaljujem se svim našim OPG-ima, svim našim proizvođačima sira, ulja, meda, što su svih ovih 15 i više godina sa nama. Udruga Ekoturistiko radi 21 godinu na području općine Brdovec, Dubravica, Marija Gorica i Pušća. Imamo tu kvalitetne izlagače, kako po pitanju vina, tako i po pitanju, evo, imamo i sira, imamo mliječnih proizvoda, imamo i suhomesnatih proizvoda. A to je ljepota našeg kraja, tog ruralnog turizma, gdje moramo stalno promovirati naše OPG-ovce, vrijedne, marljive ljude koji se trude. Većina njih nisu profesionalci, nego uz svoj primaran posao još se bave poljoprivredom. Predstavnici OPG-ova naglasili su važnost kvalitete koja je siguran put do tržišta, a ovakve manifestacije koje su od velike važnosti za prezentaciju domaćih proizvoda realizirane su uz podršku Zagrebačke županije. Ljudi su ipak prepoznali, teško je sad reći da smo mi puno kvalitetni, ali naša kvaliteta je sad na jako visokoj razini. Jednostavno ne konkuriraju nam više s ničim, eventualno s cijenom, a ta cijena veže i malo lošiju kvalitetu vina, tako da ljudi su danas prepoznali, ljudi vole popiti dobro vino. Od vina, sireva, mesnih proizvoda, ulja bučinog, dakle, a ima ih još. Tako da, doista manifestacija je hvale vrijedna, čestitke udruzi Ekoturistiko, ali i svima koji pripomažu i na bilo koji način drže ovu tradiciju u ovom vremenu. Gotovo svi ovi proizvođači koji su ovdje dobili su i potpore ili na neki drugi način subvencije od Zagrebačke županije u poljoprivredi, ali i poduzetništvu. Na tome se i ustraje unatoč ovim teškim uvjetima, COVID mjerama. Udruga Ekoturistiko jedina je udruga Republici Hrvatskoj koja je dobila nagradu Suncokret ruralnog turizma. Ova nagrada samo dokazuje koliko članovi udruge ulažu svojeg slobodnog vremena i dobre volje kako bi održali tradiciju i domaću proizvodnju. U kraju Donjem, u Staroj Kuri kraj, nalazi se utočište za konje pod vodstvom udruge AA Zero. Kako bi privukla što veći broj posjetitelja i donatora, udruga je uz posjet konjima pripremila i dodatne atrakcije. U jednom od etnoloških spomenika kulture u Mariji Gorici, točnije u Kuriji kraj Donji, nalazi se utočište za 8 konja spašenih iz različitih okolnosti. Ekipa iz udruge AA Zero, koja brine o konjima, priredila je izložbu lutaka inspiriranih modom pod nazivom Fragile i radionicu izrade božićnih ukrasa. Lak Sava uključuje se u ovaj projekt koji je zaista zanimljiv. Ovdje se događa jedna revitalizacija Kurije kraj Donji, koja je bila davno prije u vlasništvu obitelji Ratkaj. Trenutno je u privatnom vlasništvu, to jest trenutno ju koristi udruga AA Zero, kao što ste čuli, kao utočište za svoje konje. No ono što je nama iznimno zanimljivo i zašto smo se kao udruga uključili u ovaj projekt je da se Kurija zapravo revitalizira u stanju kakvom je. Da bi se obnovila, potrebni su konzervatori i iznimno velika sredstva, što naravno, pošto je u privatnom vlasništvu, je daleko, daleko teže no što kad je i u državnom ili slično nekom drugom vlasništvu. Tako da nama je fascinantno na koji način su evo iz udruge A Zero, Viktor i Jure ovo uredili. Ove priče koje pokušavamo, nazovimo to, recimo to, uspostaviti, nazovimo to nekakvu komunikaciju sa lokalnom zajednicom ili općenito, a to je da u cijeloj toj našoj priči vezano, znači uz pomoć ili spašavanje životinja, ne budemo žrtve koje samo traži i čekaju pomoć, nego na neki način, znači, napraviti neke aktivacije koje će u stvari ljudima približiti cijelu priču. Konje, ali između ostalog, znači, evo i ovo fantastično zdanje Kurije, koje ima fantastičnu povijest i generalno, znači, neka su
ovdje ljudi imali daj konje i slično. S obzirom da nije restaurirano i slično, upravo pruža, nazovimo to, mogućnost nekakve intervencije u prostoru. S obzirom znači da to da evo ja imam, nazovimo to, dosta velik fundus stvari koje sam radio zadnjih na svojim to skoro 20 godina, koje su bile pohranjene po različitim znači skladištima, spremištima, plus znači recimo neke stvari koje sam radio u prošloj godini, onda sam odlučio to na neki način zaokružiti, evo smjestiti ovdje u kuriju i spojiti u principu ovu našu priču vezanu s konje, plus sve stvari koje sam znači radio ranije, a nazovimo to vezane su uz modu ili ti produkciju. Želite li kontaktirati udrugu AA Zero, možete to učiniti putem društvenih mreža, a tijekom ovih blagdanskih dana kurija je otvorena za javnost od 14 do 17 sati. Vođena tura namijenjena je skupinama do 20 ljudi, a u sklopu iste priređene su radionice izrade nakita i božićnih ukrasa, koje povezuju povijest, kulturu, religiju i prirodu. Udruga Etno Fletno Samobor priredila je božićnu radionicu izrade kolača i nakita. Polaznici su bili djeca osnovne škole Bogumil Toni Samobor, točnije područne škole Farkaševac. Kada se velike ruke vrijednih i iskusnih članica i članova udruge Etno Fletno Samobor slože s malima djece područne škole Farkaševac, sve se može. Mladi naraštaji tako su poučeni više manje tradicijskim vrijednostima i običajima samoborskoga kraja. Ovog puta na još jednoj božićnoj radionici koju je Samoborska udruga priredila u svojim prostorijama na području bivše vojarne. Ispričaj mi, što si sve danas radila? Čestitke, anđele, kapicu i kolače. Kako se to radi? Prvo izvaljamo tijesto. I onda uzmemo nekakav kao kalup i onda se ovako stisnemo i stavimo u protpan i onda stavimo da se ispeče. Kako ste uopće vi došli tu iz škole ovdje u udrugu Etno Fletno? Moja baka je predsjednica udruge Etno Fletno koja je pozvala moj razred na božićnu radionicu. To znate da je sad ova pandemija ove užasne bolesti, pa evo i dobili smo tri prostora da smo djecu smjestili po tri prostora da ih nije na jednoj hrpici puno. Toliko nam je falio taj neki kontakt i druženje, dakle izvan naše razredne zajednice, jer eto suvremena nastava je odavno prerasla učionicu. I dečki su se iskazali u priručnoj kuhinji. Ondje su vidjeli kako se mijesi tijesto, te kako i sami mogu oblikovati kolače i pripremiti ih za pečnicu. Kifliće, medenjake. Jesi ih probao na kraju? Jesam. I kakvi su? Dobro. Evo reci mi, što je tebi možda bilo danas najdraže što si radio? Čestitke i peći kolače. Zašto? Evo, zašto voliš peći kolače? Zato su fine. I najviše mi se sviđa raditi kolače. Zašto? Zato ih mogu pojesti. Baš zabavno radimo sve i svašta. Pečemo kolače, čestitke, radimo anđele, male. Je li sve onako ti je bilo zabavno raditi ili bi nešto možda izdvojio? Sve mi je zabavno bilo raditi. Jesi li kad prije radio kolače? Ne. I što si to danas naučio? Pa raditi medenjake i kiflice i to. I ovog puta, doduše malo skromnije, radionice su bile popraćene prigodnom izložbom već gotovih predmeta koje su izradili u Etno Fletno Samobor. I ove godine Forum žena SDP-a Zaprešić pokrenuo je humanitarnu akciju Humanitarni advent s ciljem prikupljanja isključivo prehrambenih proizvoda i higijenskih potrepština za potrebitu djecu Zaprešića. Sve ono što jednoj obitelji treba, ne samo za blagdane, nego u svakodašnjem životu i koji mi imamo kao uobičajeno, a netko teško dolazi do tih potrepština. Da, to su paketi prehrambeni, recimo tjestenina, riža, kaladont, šamponi i takve stvari i slatkiše, normalno slatkiše vole veliki i mali. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje pretežno sunčano vrijeme uz porast na oblake prema kraju dana. Jutarnje temperature kretat će se oko -3 stupnja Celzijusa, dok će najviša dnevna temperatura na području grada Zagreba i Velike Gorice biti oko 3 stupnja, te Zaprešića i Krapine oko 2 stupnja Celzijusa.
Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno u Zapadnom dnevniku u 20 sati, a do tada ugodan dan i doviđenja.